drugi ovogodišnji promenadni koncert gradske glazbe Trsat u organizaciji Kluba Sušačana održao se ispred hotela Continental u Rijeci. Mi iz Kluba Sušačana smo željeli da se Titov most oživi nekim događanjima jer se tu ništa ne događa osim sajma cvijeća. I onda smo prijavili to na civilne inicijative još 2019. godine kao promenadne koncerte koje bi trebali postati neka tradicija našeg grada, jer to veći gradovi svagdje u Europi imaju. U namjeri su djelomično uspjeli. Prijava na civilne inicijative Rijeka EPK 2020. je uspjela, ali ne i njihova namjera da koncerte održavaju svaki mjesec. Međutim, dobili smo novaca samo za 6 koncerata i u 2019. smo 6 koncerata održali. A zatim smo prošli na natječaju sad za ovu godinu, 2020. koja je eto poremećena s tom koronom, pa smo malo kasnije počeli. Bogat i zanimljiv repertoar gradske glazbe Trsat razlog su oduševljenju publike gdje god nastupali. A tu ide svašta od filmske glazbe, evergreena, razumijete. Ono što, od, recimo počet ćemo sa glazbom James Bonda i onda idemo na ABBA, Frank Sinatra i tako. Uglavnom popularna glazba. Gradska glazba Trsat neumorno svira već dugi niz godina, a i danas unatoč manjem broju članova godišnje odrade 100-tinjak nastupa. Članstvo nismo zadovoljni jer od nekadašnjih 60 pali smo na 40 koji pis, a aktivnih je sad čak 35. Znači, to je jako nedovoljan broj, ali neće mladi da idu u glazbu. I s upola manjim članstvom gradska glazba Trsat ne odustaje. Sljedeći koncerti u organizaciji Kluba Sušačana u planu su nakon ljeta, i to u rujnu, listopadu i studenom.